Stravičan potres koji je pogodio Tursku i Siriju doista je probudio opravdano empatiju cijeloga svijeta, pa tako i svih nas. No on nas je, nažalost, podsjetio i na jedan vrlo ozbiljan problem, a to je da korupcija ovoga puta i doslovno ubija. U tom smislu posao nas kao saborskih zastupnika, izabranih predstavnika građana, nije da samo istaknemo empatiju prema turskom i sirijskom narodu i pozovemo na pomoć, već da iskoristimo ovlasti koje imamo na raspolaganju da bismo prevenirali moguće posljedice prirodnih katastrofa u Republici Hrvatskoj. Imajući u vidu važnost te zadaće za nas, mi smo učinili sljedeće. Prije svega treba podsjetiti da i same smjernice za izradu analize postojećeg stanja zgrade, službene vladine smjernice, upozoravaju na to da je situacija u Hrvatskoj što se tiče kvalitete gradnje doista loša. Štoviše, čak i one građevine koje su građene nakon 1982. odnosno 2007. godine, nisu bile izgrađene prema, ovo citiram, projektnoj dokumentaciji, nego često samo čistom improvizacijom izvođača. I tu se već ističe da je kod tih zgrada potrebno provesti ozbiljniji pregled. I može se očekivati da veliki broj tih zgrada nema dostatnu potresnu otpornost i potrebno im je povećati otpornost. Dakle, u Hrvatskoj je detektirano da mi živimo doslovce rizično. Veliki broj naših građana nema pojma da spava na kuli od karata. S obzirom na trusnost hrvatskog tla, nažalost, samo je pitanje trenutka kada će se ta kula od karata urušiti i s kojim posljedicama. Kako djelovati da spriječimo te posljedice? Prije svega nameće se pitanje odgovornosti. Ono što smo mi na tom tragu učinili kao zakonodavac, predložili je izmjene Zakona o gradnji, članka 168 i 169, kojima se povećava kazna odgovornih osoba za nadzor, što ima i preventivni učinak. Drugo, ono što nismo nikada saznali, postavili zastupničko pitanje resornom ministru. S obzirom na nedavne potrese u Republici Hrvatskoj koji su prouzročili veliku materijalnu štetu, je li itko odgovarao, je li uopće proveden nadzor zbog nepropisne gradnje i nepropisnog nadzora nad tom istom gradnjom danih dozvola koje su prouzročile materijalnu štetu, a da se ona nije trebala dogoditi? Koji je epilog toga da potres puno manjih razmjera ima toliku materijalnu štetu u Republici Hrvatskoj? Je li itko i hoće li itko odgovarati za to? Ono što ćemo također napraviti je zadužiti vladu, sada kada ćemo razgovarati o novom zakonu o obnovi, da ustanovi nadzor i da podnese izvješće Hrvatskom saboru o tome koliko je pronađeno na terenu nepropisno izgrađenih građevina i tko će za to odgovarati. Korupcija doslovno ubija, a Hrvatska mora sve učiniti da pronađe odgovorne u tom lancu korupcije i da spriječi koliko je moguće posljedice prirodnih katastrofa u Republici Hrvatskoj.